Dobro večer, poštovani gledatelji. Naš večerašnji gost je fra Mirko Majdančić. Fra Mirko Majdančić je bosanski Franjevac i župnik župe Vareš od 2012. godine. Fra Mirko je osnovnu školu završio u Busovači, klasičnu gimnaziju u Visokom te na kraju teološki fakultet u Sarajevu. Službovao je u Zenici, Gornjem Vakufu Uskoplju, Sarajevu, Bugojnu, Fojnici i trenutačno u Varešu. U svom dugogodišnjem radu poznat je po njegovanju. Bogatstva različitosti, suživota različitih vjera, kultura i naroda. Dobro vam večer i dobrodošli u našu emisiju. Dobro večer vama, gledateljima, i hvala vam na pozivu. Fra Mirko, kako bi vi definirali uspjeh? Fra Vitomir Slugić, profesor moj koji je rodom iz Vareša bio, kad smo učili u filozofiji, onda je govorio da je najčešća pogreška među ljudima supozicija terminorum. Šta ljudi podrazumijevaju pod jednim pojmom? I najviše nesporazuma dolazi iz tog razloga. Jedni pod jednim pojmom podrazumijevaju jedno, drugi drugo. Mislim da smo mi danas pojam uspjeha ili uspješnog čovjeka, uspješne osobe, previše suzili. I onda najčešće se govori o uspješnom čovjeku ako je neko uspio ekonomski. A ja mislim da je uspješnost ili uspješan čovjek ili uspjeh je jedan trajni proces koji možda, nažalost, može se kazati da je neko uspješan tek kad završi ovaj život. Znači, o uspješnom čovjeku možemo govoriti u perfektu, teško u sadašnjosti, jer možda, ili možemo govoriti o trenutačno uspješnom čovjeku. Znači, danas možda ja izgledam uspješan čovjek ili neko od ljudi u Bosni i Hercegovini ili bilo gdje u svijetu, a onda sutra dogodi se da je učinjen nekakav pogrešan korak, da je nešto drugačije urađeno, da nije sve poređano onako kako treba. Da bi neko bio uspješan, mislim također da bi morala biti riječ sreća negdje tu ukomponirana. Uspješan čovjek morao bi biti sretan čovjek. A opet je to povezano sa jednim stalnim procesom, stalnim radom, jer danas jesam sretan, sutra sam malo manje sretan, ali kad se cjelina života pogleda, kad se cijeli čovjekov život sagleda, i ako se može kazati taj čovjek je sretno proživio život, mislim da bi to mogla biti nekakva definicija uspjeha. Jer, evo, kako, ne znam, žena koja je supruga nekog rudara, na primjer, ima petero djece. Gdje se njezina uspješnost može vidjeti? Ali ako je ona našla mogućnost, način da svaki dan od te male plaće ili teško zarađene plaće osigura funkcioniranje svoje obitelji, da osigura odgoj obitelji, da osigura da suprug kad dođe bude sretan, da ta obitelj funkcionira, da na kraju pet života izvede, donese i da odgoji od njih dobre ljude, teško će ko, pa i u vašu emisiju, dovesti je kao uspješnu ženu, a sigurno je ministrica financija. Sigurno je uspješnija nego bilo koji ministar financija ovdje kod nas, jer on će operirati, raditi sa tuđim novcem, sa novcem obveznika, ako i napravi pogrešku, neće biti to ništa posebno, a ona u svom životu, ako napravi pogrešku, ostaće gladna. Tako da je definicija danas čini mi se, sretnog, uspješnog čovjeka je previše uska. Previše smo naglasak stavili na materijalno, a ne na nekakve druge osnove. I gledamo uspješnost samo u sadašnjem trenutku, a trebalo bi gledati kao jedan cjelovit proces. Lijepo ste to rekli, jer upravo ne postoji precizna definicija uspjeha. Zbog toga to i pitam sve goste. Ali ono što je zajedničko, mnogo je rada potrebno na tom putu. Naravno, bez rada teško se može govoriti o uspjehu, jer čovjek, svatko od nas sigurno ima nekakvih urođenih sposobnosti, svatko od nas trebao bi kroz život osposobiti se pa uložiti opet energiju da stekne neko znanje, svatko od nas trebao bi biti otvoren za nova saznanja da bi mogao biti uspješan, jer sve su to koraci koji čine uspješnog čovjeka. I možda kratka definicija, možda da sad ovo svedemo. Uspješan čovjek je onaj čovjek koji zna u pravom trenutku pravi korak napraviti. Što je potrebno tad. Kako je tako vaš životni put? Odrasli ste u brojnoj porodici. Vaša majka je rodila 8 djece.
Evo sad, kad ste nju spomenuli, ona je rodila nas osmero, sve nas je rodila kod kuće. Čača je bio sjekač u šumi, znači to je jedna ona radnička plaća. Šestero nas ima živi, željela je i pokušavala da osigura nam mogućnost da idemo mi u školu, kad ona nije mogla ići u školu. I mislim, uspjela je u tome, od brata koji je liječnik u Njemačkoj do evo mene koji sam ovdje u Franjevačkoj zajednici. Uspjeli su tata i ona da svima nam dadnu, ako se ono kako se kaže, kruh u ruke, da nas upute u životu onako kako su oni mislili da treba. I mislim da su to uradili dobro. Jesu li bili uspješni? Da. Oni su, mislim da su njihovi životi bili primjeri uspješnih ljudi. Ono što je kod nas bilo u kući, moralo je se raditi uvijek. U mog čače nije bilo da odeš igrat se cijeli dan lopte, nego odeš pa on kaže dođi za sat, ako dođeš malo kasnije onda budu sankcije, zašto je, ali uvijek je se radilo. Svi smo mi privređivali nešto, svako od nas je od čuvanja krava do, ne znam, donošenje drva, pokosit. Svaki je nešto radio i takve zajednice su, one mogu isto biti primjer uspješnih zajednica, jer je svaki član te zajednice ima neki svoj zadatak. To nije bio skup osoba koje zajedno stanuju, koje zajedno žive, nego skup osoba koji su zajednički funkcionirale. Svaka osoba imala je svoj dio posla koji je trebala završiti. Gubimo li danas tu vrijednost porodice? Pa ja mislim da je to, neću reći, ne smije se kazati nepovratno izgubljeno, ali prilično izgubljeno, jer naglasci su stavljeni na nešto drugo. Utjecaj medija sigurno i pozitivno i negativno je velik. Svi smo mi podložni da sebe negdje gledamo u nekim slikama ljudi o kojima se govori, za koje se kaže da su sad uspješni, onda možda čak pokušamo ih oponašati. Vrijednosti rada, vrijednosti obitelji, vrijednosti zajedničkog života, vrijednosti izleta zajedničkog obitelji, vrijednosti obiteljskog ručka zajedničkog, koji je sigurno vrijedan, izgubljene su. Ljudi koji su možda danas uspješni u poslovnom smislu, znači uspjeli su napraviti, izgraditi nekakvo financijsko carstvo ili ne mora biti preveliko, ali su uspjeli poduzeće napraviti i funkcioniraju dobro, počesto se dogodi da u obitelji ne funkcionira jer nemaju vremena jedno za drugo. Počesto se dogodi da postaju stranci oni jedni drugima i sad je, vjerojatno bi trebalo postaviti pitanje, je li vrijedno ono što sam ekonomski stekao ako sam izgubio prijateljstvo bračnog druga? Je li vrijedno ako djeca sa mnom ne znaju šta će razgovarati jer mi smo postali stranci jedni drugima? Djeca imaju tablete, imaju one tablet, imaju mobitele, imaju svu tehniku, ali nemaju te obiteljske ljubavi, očinske i majčinske, koja je važnija od svega toga što su im dale. I dogodi se, zato sam i rekao na početku, da je definirati je li neko bio uspješan čovjek kad život gotovo proteče, pa da vidi je li uspio se ostvariti u svim tim područjima. Uspješan čovjek može biti samo, ili ne bi trebalo biti samo u jednom tom segmentu, nego da cjelina čovjekova bude funkcionalna, skladna. Na koji način u ovoj zemlji prevazilaziti predrasude i približavati se jedni drugima u postojećem okruženju? Ovih dana, krajem mjeseca je dan Franđela Zvizdovića ili dan Ahname ili susret dvojice ljudi, Franđela Zvizdovića i Sultana ili Fatiha, i mislim da se možda tu možemo na neki način malo vratiti ili možda potražiti nekakav odgovor na to pitanje. Ovdje u ovom okruženju u kojem mi živimo, gdje nas ima različitih, što bi trebala biti prednost, gdje nas ima različitih, što bi trebalo biti bogatstvo, trebalo bi da dijalog bude glavni temelj na kojem ćemo se mi susretati. Razgovarati, tako sam ja barem zamislio, ili tako sam ja shvatio susret Franđela i Sultana. Franđel je bio negdje na Kaštelima, gore u planini, i molio se Bogu
koji je to pravi korak. Došlo je drugo vrijeme, došlo je drugo carstvo, došla je druga opasnost. I onda je on, tako se meni čini, čuo glas Boži koji mu je rekao: Franđele, samo u susretu možeš saznati šta drugi o tebi misli, samo u razgovoru s drugim možeš ti upoznat njega i on tebe. E to bi trebalo mi, čini mi se da je, do duše možda je i rat proizveo, možda su to čak i neke sebičnosti naše. Mi se pomalo zatvaramo svako u svoj tor, svako u svoju zajednicu, pa svako malo i u sebe i onda gubimo ono što je potrebno. Susret i sreća imaju isti korijen. Ako hoću da pravimo sretan život, onda se moramo susretati i razgovarati. Fra Mirko, mi smo društvo koje olako sudi o drugima. Koliko smo mi zaista tolerantni? Koliko smo zaista sposobni oprostiti? Između ostalog i uspjeh. Pa možda će čudno zvučati. Možda lakše ćemo mi oprostiti uvredu nekome nego uspjeh. Ima nešto u našim narodima ovdje, a svi smo mi tu upet deka, nema tu velikih razlika. Mi pravimo namjerno razlike jer hoćemo da pokažemo svoju samostojnost, svoj identitet, praveći razlike od drugih. Pokojni fra Marko, jedan fratar bosanski, baš onaj, mislim tipični onaj Andriševski, on je ovdje rodom bio iz Srednje Bosne i govorio ovako: ne postoje bolji ljudi na svijetu od ljudi u Bosni, ali ne postoje ni gori ljudi na svijetu od ljudi u Bosni. Kad je u pitanju ljubav i dobrota, tu iskačemo, ali kad je u pitanju i mržnja, također tu znamo iskočiti. Ja ću sad citirati vas. Ima jedna vaša izjava u kojoj ste rekli: čovjek u Bosni ne da se nadmašiti ni u čemu, ni u dobru, ni u zlu. Otprilike je to na tragu tog mog fra Marka. I to jest tako, teško mi opraštamo jedni drugima, za sebe vrlo lako nađemo oproštenje i izgovor, jer uvijek ćemo kazati: Bože, pa stvorio si me slabog i nesavršenog, zato sam to pogriješio. Ali kad se to isto dogodi kod drugog čovjeka, pogotovo ako nije iz moje neke grupe koja je meni draga ili iz moje zajednice, onda vrlo lako osudimo. A uspjeh, nažalost, vrlo teško možemo oprosti drugom čovjeku. Možda će se sjetiti, evo gledatelji, ja imam 55 godina i u ovim krajevima lako je bilo ako dođe, na primjer, učitelj iz Crne Gore, svi su ga poštivali. Ali ako je bio domaći, teško. Ako je bio policajac, milicioner tadašnji sa strane, a obično je se i slalo tako jer su to valjda neko i razmišljao, lako bi se prihvatio i nije se njemu puno zamjeralo. Ali ako je domaći čovjek uspio u nečemu, odmah je našlo se kako je on kriminalac, lopov, kako je morao je to steći na nekakav nepošten način. Jer znam kako, ja njega. Kako onda uspije, a ja nisam. Koliko je zaista onih koji su spremni da iskreno, dugoročno radi na sebi, na jačanju duhovnih i moralnih principa, razvoju društva, toleranciji, i koliko je to zaista odgovorno zajednice i religija, ili koliko smo sami odgovorni za svoj put? Ja mislim da je odgovornost tu isprepletena, da je odgovornost svih. Naravno, svako od nas je odgovoran za svoj napredak, na rast, na sebi, na rad, na sebi. To svako od nas je odgovoran i treba pokušavati vidjeti na koji način da nešto učini. Zajednice, od male zajednice, od obitelji, sigurno su tu vrlo važne. Međutim, mora se tražiti opravdanje za naše obitelji, jer ako čovjek mora potrošiti cijeli mjesec da bi se bilo kako snabdio da može preživjeti, jer je sad preživljavanje u pitanju, onda on nema kad da nešto posebno radi na sebi, nema kad da se bavi nekom duhovnošću malo, nema kad da uzme neku lijepu knjigu da pročita, nema kad da sa svojima sjedne pa da se Bogu moli, jer opterećenje. A šta u tom slučaju, fra Mirko, šta su i šta mogu vjerske zajednice učiniti na stvaranju preduvjeta za razvoj svakog pojedinca? Vjerske zajednice bi sigurno su odgovorne. Ja evo želim vjerovati da mi iz vjerskih zajednica činimo dovoljno, zapravo u granicama mogućnosti. Ali siguran sam da bi se moglo još učiniti puno više, jer
nekad mi se počnemo baviti poslovima koji ne spadaju na nas. Naprimjer, vrlo često i pogotovo od rata, u ratu i ovamo, vjerske zajednice su bavile se više karitativnim radom nego brigom oko čovjeka da mu treba i ovaj dio. Znači i ekonomski, i Caritas, Merhamet, ali je kroz Caritas i Merhamet je se znalo se dogoditi da smo mi ljude oslobodili od njegove odgovornosti jer smo mi davali mu hranu, davali pakete, pa je onda to još ako se uplelo malo tog političkog, onda je se kroz to kupovali glasovi. Nažalost, moglo je se dogoditi da je se kroz to čovjek pokvario ili kvarili smo ljude, oslobađali odgovornosti i učili ih neradu. Trebalo je možda više naglasa staviti na razgovor, na edukaciju, na obilazak. Možda je trebalo više staviti pomoć ljudima da on počne razmišljati o tome što treba, a da mu ja budem nekakav suport, nekakav pomoćnik da ga usmjerim. Pogotovo, nadam se da nismo tu previše pogriješili svi, ali mislim da je moglo biti grešaka ove vrste da smo mi iz vjerskih zajednica, govoreći o drugima iz drugih vjerskih zajednica, napravili velike greške, jer smo o sebi govorili kao onima koji su dobri, kao onima koji nisu pogriješili, a svi drugi nisu bili dobri. Ili svi drugi su grešni i pravili pogreške. I na taj način pravili smo nekakvu zlu krv koja je se možda mogla proširiti. Kažem, nadam se da nismo tu velike greške pravili, ali moglo je biti takvih grešaka. Odgovornost je sigurno velika. Franjevci Bosne i Srebrne su čuvari bosanskog blaga. Vi ste malo prije pomenuli Ahtnamu. Ona zajedno sa Grbovnikom ima svoju priču. Dio priče ste već rekli. Što možemo naučiti? Da li nam ona pokazuje kako trebamo ići sutra? Koja je to moć govora, odnosno prednost komunikacije koja izostaje? Lijepo je čut kad se lijepo govori o Franjevcima i onda bude čovjek ponosan, naravno. I opet kažem, nadam se da to odgovara i stvarnosti. Naši stari fratri, mislim da su opravdali to, jer su oni, kad su umrli, ostali su opet pozitivni. Znači, ostala je pozitivna slika o Franjevcima i često se kaže da su Franjevci čuvari Bosne. Mislim da su voljeli Bosnu na jedan drugačiji način, sa manje interesa nego što drugi građani Bosne i Hercegovine. Možda je to naša mogućnost jer živimo kao zajednica pa smo manje opterećeni tim ekonomskim. Mislim da ima tu nešto i drago mi je da je to tako. Pitam vas ovo jer ste bili gvardijan Franjevačkog samostana, zato pitam za Ahtnamu i Grbovnik. I Ahtnama i Grbovnik su sigurno dvije priče koje možda mogu kazati kako biti uspješan čovjek ili koji su to putevi. Grbovnik, barem koliko ja znam, sad ne želim kazati da sam neki stručnjak u povijesti, ali ono što ja znam o Grbovniku, on je nastao iz potrebe jedne obitelji Okmučević, koji su do negdje od Dubrovnika Slanoga, i Petar Okmučević, mislim da je se tako zvao, bio je admiral španjolske mornarice. Znači, tad u to vrijeme, to mislim da je to 17. stoljeće, najjača mornarica svijeta. On je sve postigao. On je svojim radom, talentom, sposobnošću, radom, mislim, borbom svojom, sve postigao. Ali nema plave krvi. Nema plemičkog statusa. I onda je po samostanima bosanskim i po arhivima Dubrovnika i ovih područja zamolio nekoga, angažirao da mu skupi grbove i da njegov se ucrta. To može biti vjerojatno gledat se kao neki falsifikat. Na Grbovniku piše da je iz 1340. On je sigurno puno mlađi. Ali je on dobio onaj ISO certifikat 2015-14, šta mi sad već tražimo. On je imao tad proizvod i ljudi tog vremena su imali proizvod. Bosna je bila, Bosna i Hercegovina, nije se tad tako zvala. Bosna je bila zemlja čestitih, sposobnih ljudi, ali nismo imali mi plave krvi da se možemo... Ali imala značajno mjesto i položaj u Evropi. Ljudi su uspjevali, radili su, čestiti bili su uspješni, ali trebalo je samo još to potvrditi tim grbovnikom, svojim grbom. On je to tako napravio. Druga priča ili priča o Ahtnami je jedini način da ljudi napreduju ovdje, jedini način da ljudi prežive ovdje, jest
da nađu način kako razgovarati različiti i da nađu zajednički put. Nama je ovdje sve što je važno zajedničko. Evo mi smo ovdje, svi smo jednobožačka vjernici. Vjerujemo svi u jednog Boga. Ako svi vjerujemo u jednog Boga, on nam je zajednički otac. Što mi sad na različite načine njemu pristupamo, što mi putujemo na različite načine, to ne smije biti prepreka nama u Bosni da zajedno radimo i da se zovemo braćom. To bi trebalo biti. Ja mislim da je, nama se negdje u tom smislu treba gledati. Franđeo, zato što je bio vjernik i zato što je imao povjerenja da će Bog biti na strani pravednog čovjeka, on je krenuo pred sultana koji je bio toliko moćan da je mogao 50 franđela pobiti, nikom ne bi odgovarao. A opet, tako ja bar ne mislim, sultan koji je također bio vjernik i koji je bio toliko moćan da nije se nikog bojao osim onog gore Allaha, da je on iz te svoje vjerske strane, sa te svoje vjerske strane, iz te svoje vjere prepoznao u tom fratru siromašnom koji je došao pred njega čovjeka s kojim može razgovarati o budućnosti ovdje. Je li to bilo sad i ekonomski? Jesu li to bile interesi? Naravno da je moralo biti toga. Ali su ta dva čovjeka sa različitih pozicija, sa različitih vjerskih strana našli način kako da se dalje putuje i da budu uspješni i jedan i drugi. Uskoro u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u Sarajevo, dolazi Papa i ovu emisiju radimo u susret njegovom dolasku. Koliki je značaj njegovog dolaska u Bosnu i Hercegovinu i u Sarajevo? Papa je sigurno ne samo prvi čovjek katoličke crkve, nego je i u političkom smislu sigurno izuzetna ličnost, institucija za sebe. Dolazak njegov u sve ono što mi možemo kritizirati, od, ne znam, ekonomske strane u siromašnoj zemlji, sigurno je važan za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina će biti tih dana i već pomalo ide centar svih medija i to je veliko. Ja mislim da Papa inače i prošli, a pogotovo ovaj Papa, da je Papa susreta, da je Papa koji govori, i to možda na jedan malo drugačiji način, o susretu ljudi koji su različiti. On je papa bratstva, on je papa pomirenja. I mislim da je s te strane izuzetno važno i da je i tu različitost našu koja je ovdje jest, možda on tim svojim dolaskom želi kazati da ta različitost mora biti samo ono što će nas obogaćivati. Da ta različitost mora biti ono iz čega ćemo mi crpiti više ljepote, da ono što naš svijet obični kaže, mi idemo jedni drugima na Božiće i Bajrame, mi to zajedno slavimo. Slavimo mi to svak na svoj način, ali meni je lijepo kad imam komšiju koji slavi Bajram i kad imam susjeda koji slavi Vaskrs. Ta različitost, raznolikost, ona mora biti kao bašta puna cvjetova. Ako je samo jedna vrsta cvijeća, ono može biti lijepo, ali ljepota je u toj različitosti i ona ne smije biti nešto što nas dijeli. Jako puno komunicirate s ljudima. Kako provodite slobodno vrijeme i znam da imate plantažu aronije, da svirate? Ja sebe ne smatram uspješnim čovjekom, prvo da kažem. Ja sebe smatram čovjekom koji pokušava nešto uraditi, a ne znam kako ću. Ono što bih želio, i ja mislim da bi to bili uspješni ljudi koji bi uspjeli ljudima u Bosni kazati da ova zemlja još vrijedi nešto. To bi bili uspješni ljudi, da ništa nije bolje u Njemačkoj, u Austriji, u Americi pogotovo. Samo šta je tamo razlika? Tamo ljudi rade, a ovdje ljudi puno manje rade. Kad bi ovdje ljudi radili sa pola energije koliko je moj stari, jer je nas bilo osmero, radio, ovdje bi bili svi bogatiji nego oni u Njemačkoj. Naš čovjek kad ode odavde, bilo koji, Srbin, Hrvat, Bošnjak, on može gore prati WC, radit će na plantaži, bit će čistač ulica i gore će raditi. Možda je taj posao eurski plaćen više po satu, a to ovdje u svojoj zemlji to neće, jer je to sramota. Ono što sam ja mislio da je važno, to sam probao u Fojnici, pa i sad malo nešto u Varešu, jest ovo. Naš čovjek, možda Hrvati ponajviše, smatraju da je zemlja prokletstvo.
i raditi na zemlji da je to zadnje što postoji. A ja mislim da je zemlja nama data kao Božji dar i ta, kako je nam, to su male parcele, to su prostori koji nisu bogati ko Posavina, ko Slavonija gore, ali i na tom prostoru se može naći način kako preživjeti. Mislim, volio sam to, malo se nekad uspije, obično se ne uspije, da čovjek shvati da sa te svoje zemlje on može imati 5 tona krompira, njemu treba za život 1, 4 će prodati. Od te 4 ne može živjeti, ali će pojačati budžet. Ali će zato kad dođe tog dana sa njive, bit će sretan čovjek jer je se rasteretio. Jer je psihički rasterećen došao. A neće, naši ljudi, on neće na njemu sjediti cijeli dan u gostioni i mora biti frustriran, mora biti razočaran. Vareš je područje koje nije poljoprivredno, ono je više stočarsko, čak ni voće možda ne može. Aronija se pokazala kao nešto što bi moglo gore uspjeti. Kad bi ljudi, ima jedno selo Pogar koje je, čini mi se, Bogom dano za tu Aroniju, 1100 metara nadmorska visina, čisto, prelijepo. Aronija nije zahtjevna ko malina da moraš je brat svaki dan kad dođe berba. To je nešto što bi moglo uspjeti. E sad, postoji strah kod ljudi da ono malo svog što ima da uloži, jer ako propadne, ko će stati iza njega? Nema države, nema organizacija, nema zadruga koje će ga podržati, nema neko ko će biti malo garant njemu. Ja sam tu, pa evo, ajmo zajedno to. Povjerenja nema jednih u drugih da se udružuju i ono što možda iz onog sustava, iz onog sistema bivšeg je ostalo, da su ljudi s ovih područja izgubili tu privatnu inicijativu, da on smisli šta će raditi. On je uvijek čekao, završi u Željezari, završi gore, ne znam, za tokara i u Željezaru i do penzije. Ništa se on, ne mora on misliti. Neko ima tamo ko će misliti. A sad došlo vrijeme, ti moraš nišati. I mislim da bi se moglo gore iskoristiti pozitivna zavist koja postoji među ljudima. Ako ja vidim da ste vi uspjeli, uvijek ćemo da kažem, ja, pošto i ja ne bi. Mogu bi ja to probati. E, to je taj pokušaj. Šta će biti od njega, ne znam. Hoću li o sebi misliti kad imam još, ako budem imao još 10 godina, da sam bio uspješan, ne znam. Gdje sam god bio, probao sam napraviti tamburaški sastav i to sam učio od ovih ovdje i iz vaše kuće sa Perom, Đukom, pokojnim Perom, Ivicom, Čengom, s njima sam svirao, naučio tambure svirati i onda sam, čini mi se da je to nešto lijepo što možeš ponuditi drugom čovjeku kad sjedneš, dadneš mu pjesmu, dadneš mu svoj glas. To je dobro mi išlo, ali nisam uspio da ti ljudi se saberu i da ostanu i dalje svirači jer ih život odnese na razne strane, pa to je nekakvo malo razočaranje da su se ti svirači, ali to je opet nekakav život raznosio dalje. Vrijeme za razgovor brzo je prošlo. Hoćemo li pjesmom završiti ovu emisiju? Pa nisam ponio gitaru. Naći ćete vi neku pjesmu koja je lijepa. A bili ste govorili, ono, nije moja duša. Prazno. Nije moja duša prazna. To je odlična pjesma koja je vjerojatno pjesma svih ljudi. To je neko mali dio. Ne, to je pjesma, mislim, svih ljudi ovdje u Bosni i Hercegovini koji su radili čestito, pravili svoj život, organizirali, ali im niko za to nije dao nagrade. Rušili su bagrem stari, ispod kojeg sam te čekao, i ljubav su srušit htjeli, ništa nisam rekao. Nije moja duša prazna, da bi ih protiv sebe morao, nekim pjesma bude kazna, pjevaj sa mnom, pjevaj zoro, pjevaj sa mnom, pjevaj zoro. Hvala vam što ste bili gost emisije Recept za uspjeh. Hvala vama lijepo na pozivu i vi ste jedna uspješna žena. Poštovani gledatelji, naš gost večeras bio je fra Mirko Majdandžić. Hvala vam za pažnju i ugodno večer uz program Bosansko-Hercegovačke televizije.